Na svečanom otvaranju istaknuta je nada da će predstavništvo opravdati svoje postojanje i ispuniti ulogu u jačanju i intenziviranju međusobne saradnje BiH i Republike Turske, te da će biti od pomoći privrednicima dvije zemlje u bržem i jednostavnijem uspostavljanju kontakata i ugovaranju poslova, kao i pri rješavanju nastalih problema. Ovo je za Vanjsko-trgovinsku komoru Bosne i Hercegovine izuzetno sretan dan, jer na ovaj način obilježavamo i jačamo veze sa Republikom Turskom. Uvjeren sam da će ovo predstavništvo ostvariti ono što je i predsjednik Vanjsko-trgovinske komore rekao, da će pospješiti našu ekonomsku saradnju, trgovinsku saradnju, turističku saradnju, kulturnu saradnju. Istanbulsko predstavništvo Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine prilika je za spajanje poslovnih svjetova i jačanje trgovinske razmjene. Od 2013. godine ova razmjena sa Turskom je utrostručena, te se očekuje da će ona uskoro dostići iznos od 3 milijarde dolara na godišnjem nivou. Mi sa Bosnom i Hercegovinom imamo trgovinsku razmjenu od 700 miliona dolara. Zahvaljujemo Bosni i Hercegovini na tome, ali isto tako smatramo da to nije dovoljno. Mislimo da možemo ostvariti puno veće rezultate. Izvoz iz Bosne i Hercegovine u Tursku u posljednjih mjeseci prvi put je premašio uvoz iz Turske u Bosnu i Hercegovinu. Kako je istaknuto, predstavništvo je važno i zbog promocije potencijala Bosne i Hercegovine i privlačenja većeg broja investitora.